trasmettai. Sai, Sarona, la decora si sta zerba e la decora si può sveglia. E a nuova zerba ci può sveglia che tu sai. Può sveglia di giù, questo non nasce un sai di molto. Знаете, что я верю в Божию, раз приманил сакрамент, раз славление наисвятее в чина, а то есть это место. Среди ней нас писал Кричеса, раз храму спрашивание другое. Да завлада та любовь, кою я символ Божанского сердца, из коего я протекла тоже любовь. Да то же ему славить. Posveta crkve je posveta naroda Božjega. Čuli smo u prvom čitanju kako u starom zavjetu narod je plakao slušajući riječ Božju. Ali proroci navješćuju radost Gospodnja je vaša snaga. Zato sudjelovati u posebi jedne crkve, jednog naroda moramo biti svjesni Božjeg dara. Po čemu smo mi dobili to dostojanstvo djece Božije. Zato želim na neki način da upravo vaše sudjelovanje, da vršit ću sa zakljevom koji u svome događaju želi vidjeti Isusa. Mi svi dolazimo u crkvu da susretnemo Isusa. A susresti Isusa to znači sprema na mijenjanje. Zato je bio čar, to je onaj porezni u bivšem sustavu, znate kako je to bilo. Međutim, dakle, ubiro i za sebe i za državu. I danas to je. Međutim, mi moramo znati da ono što pripada meni, da je to građan. I zato je prevažno shvatiti, moramo pokušati izgrađivati poštenje. Poštenje nas oplemenjuje i biti susresti Krista upravo nakon zakljeva. Gospodine, želim nepravdu ispraviti, želim mijenjati život. Pod Božim ste oltarom, prijestolje ste kod sveći Boži, zagovarajte nas kod Gospodina našega Isusa Krista. Sada slijedi središnja molitva posvete i crkve i oltara. Bože, posvetite mi Gospoda svoje crkve, tebi dolikuje svečana pjesma slava. Danas ti vjerni narod zauvijek posvećuje ovu kuću molitve, da u njoj tebe pobožno štuje, tvojom se riječu izgrađuje, tvojim tajstvima hrana. Ova koča odražuje tajstvo crkve koje je Krist svojom krvi posvetio. Tebi je priveo zavičnicu slavu, djevicu uglednu s neumanjene vjere, majku plodnu u sili Duha Svetoga. O sveta crkva, odabrani vinograde Gospodine, tvoje mladice sav svijet ispunjaju, izdanci tvoji uzdignuti na drvo, do nebeskog se uzdižu kraljevstva. O sveta crkva, šatore Božih sludima, hrane sveti na živom kamenu zidan, na temeljima apostola sazidan, sa zaglavnim kamenom Isusom Hristom. O divna crkva, grade sagrađeni na sljemenu prvnu, svim ljudima i svima slavu, u tebi vječno Krista Jagančeva svjetljika i milozvanja blaženika pjesma. Stoga te, Gospodine, smjeto molimo, prožmi ovu crkvu i ovaj oltar posvetom nebeskom. Neka uvijek bude svijeto ovo mjesto i ovaj stol pripravljen za Kristovu žrtvu. Ovdje neka val tvoje milosti potopi grijehe ljudi, da tvoji sinovi, oče, umru grijeh, a na život se ozgod rode na nebo. Ovdje nek tvoji vjernice oko žrtvenog stola slave vazmeni spomen Kristov i
hrane se na bolji njegove riječi i tijela. Ovdje, nek odzvanja radosti prinos hvali, sam džoskim pjevom, nek ljudski glas stopi i trajno se tebi diže molitva za spasenje svijeta. Ovdje, nek siromasi milosrđe nam, pokračeni pravu slobodu, a svi ljudi, neko buku dostojanstvo svojih sinova, dok sadašnji krican ne pristiju nebeski Jeruzalem. Crkve, budući da nisu mogli svi ući u crkvi, a vjerujem da su se ovdje
Thank you.
sestra, oca majke, braće i sestara, vade vode sa starom bunara. Oca majke, braće i sestara, vade vode sa starom bunara. Poštovani, preuzvješeni oče nadbiskupe, dragi naš kume Josipe, poštovani župniče, cijenjeni gosti, dragi prijatelji. Evo nakon što je svoje pozdrave na kraju svete mise svima nama uputio naš župnik, časni Slaviša, imam čast i zadovoljstvo da vam se i ja obratim sa pozdravom u ime organizatora ovog dijela današnjeg posjeta Savjeta mjesne zajednice i udruge povratnika Novo Selo, a također i kao član naše župske zajednice Presvetog Srca Isusova, kojega mi Novoseljani ponosno slavimo i častimo već više od 100 godina. Ide snimak, ide snimak, prirodni ste. Oni koji nisu čuli čuće, a vjerujem da velika većina jeste. Što se tiče priloga, oni koji nisu dali, Franjo je već kazao, možete to učiniti ovdje, vezano za proslavu, a što se tiče za obnovu župe, crkve i kuće, to morate učiniti u župnom uredu. Dakle, to je odvojeno, nije zajedno. Tako da to moramo uvijek podvući crkvu. A sada ćemo se svi pomoliti za blagoslov. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, svet se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Blagoslovi, Gospodine Bože, nas i darove koje ćemo blagovati po Tvojoj dobroti, blagoslovi one koji su ovo jelo pripravili, providi onima koji nemaju, po Kristu Gospodinu našemu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Želim vam dobar tek, da se lijepo i ugodno osjećate i razveselite danas. Ljubio da mi, i o sebo, nemoj zaboravi, pozdrav.
još jedno, nemoj zaboravi, pozdravi mi moju pozdravu. Snimam ja, da, malo. Ma ne, problema. Ma snimaj ti, ne sam se skinula jedno. Isto živi, ja radima pjesme pjevam, every day se baš toliko, nikad imam, nikad nemam. Every day se baš toliko, danas imam, sutra nema. Živio ću živ, sretno. Kako priča šta god hoće, za bećara to ne sveta borda. Se smirim, kad mi dođe 50-a, možda neka da se smirim, kad mi dođe 60-a.
I dalje za su društvo, za Antu prijatelja Kuku, za Raje, Raoče i društvo. Štivo rana, ono tu osađe. Viro! Evo, jel može? Od brata Nikole, sad ću ja reći u kameru, od brata Nikole iz Novog Sela događaj je blagoslov župne crkve u Novome Selu. Veliki pozdrav od Niđe. Niđo! Niđo, Niđo! Ovo je samo za brata Peška u Australiji. Tako je! Yeah.